Nacionalni odbor Hrvatske demokratske zajednice, a sutra je 21. Opći sabor, ujedno i izvještajni izborni, izvještajni u odnosu na dvoje izbore koji su iza nas, dakle pobjeda na parlamentarnim izborima, uvjerljiva pobjeda na europskim izborima, prvi dio unutar stranačkih izbora za neposredno birane dužnosnike u srpnju i sada izbor članova predsjedništva i nacionalnog odbora koji će sutra, ujedno i prigoda za govor predsjedničkog kandidata gospodina Dragana Primorca koji Hrvatska demokratska zajednica podupire. Rasprava o izazovima trećega mandata naše vlade i naravno rasprava i o nadolazećim lokalnim izborima koji su u svibnju. Vrlo sadržajne rasprave danas na nacionalnom odboru, odlično ozračje u stranici, ovdje smo svi da nakon dugo vremena provedemo praktički jedan vikend zajedno kako bi se podigla i kohezija stranke za predstojeće kampanje i naravno sve veća politička mobilizacija u smislu zastupanja i naših vrijednosti i stavova i kvalifikacije postignuća i rezultata u dosadašnjih 8 godina. Da, ipak nisu, je li negdje zapelo, postoje neke indicije i medijski napisi da je zapelo kod gospodina Butkovića? Ne, sutra je fokus na Draganu Primorcu i na predsjedničkim izborima. Traje široki proces konzultacija za većinu dužnosti, praktički je i unaprijed poznato ko će biti naši kandidati. Za neke od još ključnih dužnosti potrebno je još provesti određene konzultacije, ali tu smo sutra i radi unutar stranačkih izbora, dakle novoga predsjedništva koje će biti kompletirano i to u proširenom sastavu u kojem sada će biti neposredno birani i predstavnici svake od naših županijskih organizacija i grada Zagreba. Glavna stvar je podrška Draganu Primorcu, jer ti su izbori i preko. Vidite li i HDZ-a, zašto ste tražili da je dolazi svoj? Kako mislite negativno? Da se odbacili. Gledajte, mi se nalazimo u jednom političkom kupusu i džumbusu koji traje godinama, gdje ljudi bez ikakve odgovornosti optužuju Hrvatsku demokratsku zajednicu, optužuju vladu, da li je vlada veleizdajnička, da li je vlada izdajnička, da li je vlada kvislička, da li je vlada poslušnik ili namjesnik Brisela ili nekog drugog centra moći, da li je vlada ili HDZ kriminalna organizacija, da li je HDZ nacistička stranka. Mi smo s tim talogom uvreda i primitivnih napada suočeni godinama. Onda smo mi danas, odnosno jučer, stvari doveli do toga da i mi pitamo je li istina ovo što nam talog od Hajdaš Dončića ili talog od Milanovića prebacuje godinama. I SOA je u okviru svoje nadležnosti rekla da za svaku od tih teških optužbi koje oni godinama siju, a time siju i mržnju osobi, tako da koje su manje informirane o političkim zbivanjima, da nemaju nikakvih saznanja. I sad bi mi ovom analogijom oporbe, pa čak i neki od vaših kolega, trebali otprilike a. tražiti da smjesta daju ostavke Milanović i Hajdaš Dončić, dakle odmah oni moraju dati ostavke, i drugo, svi koji su to od njih prepisivali, a tu tezu o zločinačkoj organizaciji, naročito SDP još od Jovanovića, ispričavam se, dole iz Rijeke, ponavlja godinama, oni sada ili moraju dati ostavke, ili se moraju ispričati. Stvarno vi zbaden u Njemačkoj. I on tvrdi da je. Čak smo pitali kolegu Sabljića, evo, on živi u Njemačkoj. Je li vi zbaden u Njemačkoj? Kaže on da je. Kolega Jovanović, koji je isto tu, i on živi u Njemačkoj. Da li, evo, treći dokaz da li je vi zbaden u Njemačkoj. Ispada da sva trojica koji su živjeli ili žive u Njemačkoj, zaista, pouzdano su, imaju dosta čvrste indicije da bi vi zbaden mogao biti u Njemačkoj, a ne u Ukrajini. A mi se u hrvatskom političkom prostoru bavimo, čak i neki predsjednički kandidati, da nisu oni baš sigurni. Ne znaju oni je li vi zbaden u Njemačkoj.